je salavate i selame na našega miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, drugove ashabe i sve one koji slijede put istine do sudnjega dana. Allahumme amin. Draga moja cijenjena i poštovana braćo, cijenjene sestre, evo stigli smo do 20. stranice ove lijepe knjige i stigli smo do poglavlja koje nosi naziv vjerovanje u sudnji dan. Dakle, mi pričamo danas ili noćas o 5. imanskom šartu, a njih je 6. 5. imanski šart je vjerovanje u sudnji dan. Autor knjige, Allah mu se smilovao i nagradio ga za njegov trud, kaže: pod sudnjim danom se podrazumijeva dan kada će ljudi biti proživljeni, kada će polagati račun i biti nagrađeni ili kažnjeni. Nazvan je Jeumul Ahir, što znači zadnji dan, jer nema dana nakon njega. Stanovnici dženneta će se nastaniti u džennetu, a stanovnici džehennema će se nastaniti u vatri. Uzvišeni Allah je rekao u Kur'anu časnome: čestiti su oni koji vjeruju u uzvišenog Allaha i u sudnji dan. Autor knjige, braćo, sad navodi kuranske ajete u kojima se spominje vjerovanje u sudnji dan. Jer da bi nešto bilo temelj vjerovanja kod muslimana, to se mora nalaziti u Kur'anu časnome ili u vjerodostojnim hadisima poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ne mogu ja da izmislim temelj imana i temelj vjerovanja ili neko drugi da dođe i da kaže: da bi bio musliman moraš da vjeruješ u to i to, ili da vjeruješ u to i to. Nego mi vjerujemo u ono što nam se u Allahovoj knjizi kazuje i u sunnetu, to jeste hadisima poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa zbog toga autor sad navodi kuranske ajete koji spominju vjerovanje u sudnji dan, da bi dokazao ovu svoju tvrdnju da je vjerovanje u sudnji dan jedan od temelja imana, temelja vjerovanja. Što znači da ako čovjek ne bi vjerovao u sudnji dan, on ne bi bio musliman. Pa kaže prvi ajet koji ga navodi, to je 177. ajet u suri El Bekare, kaže: čestiti su oni koji vjeruju u uzvišenog Allaha i u sudnji dan. Pa je pored vjerovanja u Allaha, Allah uzvišeni u ovom kuranskom ajetu spojio i spomenuo vjerovanje u sudnji dan. U drugome ajetu, kojega spominje autor, Allah uzvišeni kaže: i onima koji budu vjerovali u ono što se objavljuje tebi i u ono što je objavljeno prije tebe i onima koji u onaj svijet budu čvrsto vjerovali. Vjerovanje u sudnji dan podrazumijeva vjerovanje u onaj svijet, u drugi svijet. Vjerovanje u to da će se čovjek nakon smrti ponovo proživjeti i da će čovjek nakon svoje smrti ponovo, kad to Allah odredi, ustati i polagati račun na sudnjem danu. Kaže autor, ovo je 5. temelj islama, pa koga porekne počinio je nevjerstvo. Dakle, ovo što rekao smo malo prije, ko ne vjeruje u sudnji dan ili poriče vjerovanje u sudnji dan, on nije musliman. Uzvišeni Allah je rekao: nevjernici tvrde da neće biti oživljeni. Reci, hoćete gospodara mi moga, sigurno ćete biti oživljeni, pa o onome što ste radili zaista biti obaviješteni, a to je uzvišenom Allahu lahko. Vjerovanje u sudnji dan obuhvata nekoliko stvari. Prvo, vjerovanje u polaganje računa, nagradu i kaznu, tako da će uzvišeni Allah obračunavati svojim robovima njihova djela i nagradit će svakog shodno onome što je radio. Uzvišeni Allah je rekao: nama će se oni zaista vratiti i pred nama će zaista račun polagati.
Pod broj 2, vjerovanje u postojanje dženneta i džehennema. Dakle, autor navodi stvari koje obuhvataju vjerovanje u sudnji dan. Kad kažeš da vjeruješ u sudnji dan, trebalo bi to tvoje vjerovanje da obuhvati ove stvari koje spominje autor u ovoj knjizi. Vjerovanje u postojanje dženneta i džehennema i da je to vječno boravište za ljude. Džennet je uzvišeni Allah pripremio za njemu pokorne robove, vjernike, iskrene i bogobojazne, a vatru je pripremio za sljedbenike grijeha i strasti, nevjernike i licemjere. Uzvišeni Allah, opisujući kuću vjernika, kaže: a oni koji vjeruju i čine dobra djela, oni su zaista najbolja stvorenja. Njih nagrada kod gospodara njihovoga čeka, edenski vrtovi kroz koje rijeke teku, u kojima će vječno i zauvijek boraviti. Uzvišeni Allah će biti njima zadovoljan, a i oni će biti njime zadovoljni. To će biti za onoga koji se bude bojao gospodara svoga. Pazite, u Kur'anu časnome, braćo, na kojem god mjestu Allah uzvišeni spominje vjerovanje vjernika, on spominje i dobra djela. I skoro da nema mjesta u Kur'anu časnome da Allah odvaja vjerovanje od činjenja dobrih djela. Što znači da čovjek koji kaže ja vjerujem, a ništa ne radi, u smislu ne obavlja namaz, ne čini dobra djela druge vrste, onda on u toj svojoj tvrdnji da vjeruje laže i nije iskren. Ako vjeruješ stvarno u Allaha, onda to tvoje vjerovanje bi trebalo da proizvede dobra djela kod tebe. I zbog toga Allah, kao što rekao smo, u svakom kuranskom ajetu, maltene u svakom u kojem spominje vjerovanje, odmah nakon toga spominje i činjenje dobrih djela. Ovo su dvije stvari koje se ne mogu odvojiti. Da vjeruješ u Allaha, a da ne činiš dobra djela, to jest da ne klanjaš, da ne postiš, da ne činiš ostala dobra djela, onda nešto nije u redu sa tvojim vjerovanjem. Nastavlja autor pa kaže: uzvišeni Allah je rekao, opisujući boravište nevjernika i licemjera: i bojte se vatre koja je pripremljena za nevjernike. Također je rekao: uzvišeni Allah je nevjernike prokleo i za njih je oganj razbuktali i pripremio. U njemu će vječno i zauvijek boraviti, ni zaštitnika, ni pomagača neće naći. Allaha uzvišenoga molimo da nas sačuva džehennemske vatre. U vjerovanje u sudnji dan spada i vjerovanje u sve ono što će se desiti poslije smrti, kao iskušenje u kaburu. Dakle, vjerovanje u sudnji dan također obuhvata i vjerovanje u onaj svijet. Sve ono što će se dešavati od trenutka smrti jednog čovjeka. Prva stanica nakon smrti čovjeka jeste kabur i kaburska iskušenja. Kaže, to je pitanje, to kabursko iskušenje, to je pitanje koje će meleki uputiti umrlom čovjeku nakon ukopavanja u grob, kada će ga pitati o njegovom gospodaru, vjeri i poslaniku. Vjernik će reći: moj gospodar je uzvišeni Allah, moja vjera je Islam, a poslanik mi je Muhammed sallallahu alaihi wasallam. A što se tiče nevjernika, reći će, dva puta će uzdahnuti kad ga upitaju ova pitanja. Kaže, uzdahnuće kao da će izgovoriti ili nešto slično tome, pa će nakon toga reći ne znam. I nemoj niko da se zavarava, braćo, da čovjek koji je samo tek onako rekao ja sam musliman i vjerujem u Allaha, a ništa po tom pitanju nije radio, da će položiti ovaj ispit koji ga čeka, koji sve nas čeka u kaburu. Ako nisi živeo kao musliman na ovome svijetu, kako to dolikuje jednom muslimanu, nećeš moći da odgovoriš na ova pitanja. Ako je neko, braćo, bio prisutan kad čovjek umire, a pretpostavljam da su neki od vas bili prisutni u tim trenucima smrti nekog možda vašeg bližnjeg, pa kad mu se govori da izgovori šehadet, braćo, čovjek koji nije živio
životom muslimana ne može da izgovori taj šehadet. Govori mu koliko hoćeš. Ako nema barem trunku imana u svojem srcu, ne može da ga izgovori. Dakle, ako nismo lično bili prisutni, čuli smo priče da se govori čovjeku na samrti, u smrtnim mukama, izgovori šehadet, govori la ilaha illallah. Ne može da izgovori. Nije ga živeo. Ako nisi živio la ilaha illallah, ne možeš da ga izgovoriš na svojoj smrti, u tim smrtnim mukama, i nećeš ga sigurno izgovoriti u kaburu. To jeste kad te pitaju meleci ovo pitanje, ko je tvoj gospodar? Ako tvoj gospodar nije bio Allah na dunjaluku, ako se nisi shodno tome ponašao, nećeš moći to da odgovoriš. Ne možeš da prevariš meleke, a još manje Allaha uzvišenog. Pa se za ovo treba pripremati i živjeti islamom. I živjeti islam na ovome svijetu. Niko ne govori o bezgrešnim ljudima i ljudima koji nemaju mahane, to ne postoji na dunjaluku. Svi imamo grije, svi griješimo. Međutim, živjet islam znači uvijek se Allahu vraćati. Kad god pogriješim, da se Allahu vratim. I da ne ispuštam barem ovih 5 dnevnih namaza, koji su moja čvrsta veza sa Allahom. To je nešto najmanje što možda uradiš kao musliman. I nakon toga ide pitanje ko je tvoja vjera, također, ista priča. Ako nije tvoja vjera bila islam, u smislu ako je nisi živio, onda ne možeš to da odgovoriš. Ako nije tebi poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio uzor u svemu, ako ga nisi slijedio iskreno i voleo iskreno, nećeš odgovoriti na to pitanje, sigurno. Nakon toga kaže patnja i uživanje u kaburu, dakle ono što proizilazi iz tvojega vjerovanja u sudnji dan, jeste i vjerovanje u kabursko iskušenje, a između ostaloga i patnja, i u patnju i uživanje u kaburu. Pa kaže, vjernici će uživati u svojim grobovima, njihov kabur će se proširiti dokle im pogled dopire. I svaki vjernik će vidjeti svoje mjesto u džennetu, dok će nevjernici, licemjeri i nepravedni biti kažnjavani u svojim grobovima, suzit će im se grobovi, bit će ispunjeni vatrom i svaki od njih će vidjeti svoje mjesto u džehennemu. Dakle, mjesto koje te čeka ćeš vidjeti još iz kabura. Molimo uzvišenog Allaha da nas sačuva džehennemske vatre. I na kraju spominje autor plodove vjerovanja u sudnji dan. Pod broj 1, želja za većom pokornošću uzvišenom Allahu i trud da se dobije njegova nagrada, kao i žal za propuštenim prilikama. Dakle, ako iskreno vjerujemo u Allaha uzvišenoga, to jeste u sudnji dan, onda bi to trebalo u nama, u našim srcima, da probudi želju za većom pokornošću uzvišenom Allahu. Ako ja iščekujem taj sudnji dan i vjerujem da će se to desiti, trebalo bi to u mojeme srcu da probudi želju za što većom pokornošću Allahu uzvišenom. I žal za propuštenim prilikama. Dakle, da probudi u mojem srcu žal kad god propustim priliku da učinim neko dobro djelo. Pod broj 2, strah da se počini grijeh, jer nas grijesi vode ka Allahovoj kazni. I pod broj 3, vjerovanjem u sudnji dan, vjernik zna da ukoliko na ovome svijetu prođu neka dobra, dakle, ako ga na ovome svijetu prođu neka dobra, to će mu biti nadoknađeno u džennetu. Šta ovo znači? Ovo, braćo, znači onaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem on kaže da je dunjaluk zatvor za vjernika, a za nevjernika je džennet i uživanje, a onaj svijet je uživanje za vjernika, a zatvor za nevjernika. Ovo nikako ne znači da vjernik musliman ne treba da uživa na ovome svijetu. Mi smo to jednom sa hudbe spominjali, vjernik musliman bi trebao, ako je pravi vjernik, i ako kako treba ovu vjeru praktikuje, on će da bude najsretniji čovjek na ovome svijetu. To bez ikakve sumnje. I to ne znači, dakle, da ti treba da budeš nesretan i mizeran na ovome svijetu, nego to znači da ti ne možeš na sve načine na ovome svijetu da uživaš. Postoje neke granice za tebe, kao vjernika. Postoje harami i halali. Postoji nešto što ti je zabranjeno. Dok nevjernik koji nema vjere, koji ne vjeruje u Boga, on radi šta god hoće.
I šta god njegovoj duši se prohtje, on to uradi. Dok mi kao vjernici ne bi smjeli i ne bi mogli to da radimo. I onda se sjetimo da ono što propustimo od uživanja na ovome svijetu, bit će nam to nadoknađeno na onome svijetu, ako to budemo normalno propustili radi Allaha. Ako to ostavimo jer je to haram, neka vrsta uživanja, volio bi ti to, ali zabranjeno, haram. Ostaviš to radi Allaha na ovome svijetu, Allah ti to nadoknadi mnogo struko na onome svijetu. Allaha uzvišenoga molimo da nam se smiluje, da nam omili u našim srcima vjerovanje, a da nam u našim srcima omrzi nevjerovanje i kufr. Molimo njega uzvišenoga da se smiluje našim mrtvima i da nas sve zajedno skupa sastavi u džennetul firdeusu bez polaganja računa. Allahume amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.